U jednom malom selu živio je dječak po imenu Luka koji je volio crtati. Svakog dana provodio bi sate crtajući pejzaže, ljude i životinje, koristeći jedini stari kist koji je imao. Iako je njegov kist bio pohaban, Luka je vjerovao da s njim može stvarati čuda. Jednog dana u selo je stigao poznati slikar koji je organizirao natjecanje za mlade talente. Svi su bili oduševljeni, a Luka je odlučio sudjelovati. No, kada su ostala djeca vidjela njegov kist, počeli su ga ismijavati. S tim starim kistom nikada nećeš pobijediti. Pogledaj naše, sjajni su i novi. Luka se osjećao posramljeno, ali nije odustao. Kad je došao red na njega, izvadio je svoj stari kist i počeo slikati. Njegovi pokreti bili su pažljive i puni strasti. Na platnu su oživjeli prekrasni prizori. Selo okupano zlatnim suncem, ptice koje lete nebom i rijeka koja tiho teče. Publika je ostala bez daha. Na kraju natjecanja poznati slikar ustao je i rekao: Luka, tvoja slika nije samo najbolja ovdje, ona je umjetnost. Reci mi kako si to postigao s tako starim kistom? Luka je skromno odgovorio: nije važno kakav kist imaš, već koliko ljubavi i truda uložiš u ono što radiš. Kist je samo alat, ali srce je ono što stvara čaroliju. Nije važno što imaš, već kako to koristiš. Prava vrijednost dolazi iz tebe, iz tvoje strasti, truda i ljubavi prema onome što radiš. Svijet nije savršen alat, već ruke koje ga koriste.